a tako i sa turistima. I upravo da bi se spriječilo daljnja neka žarišta i upravo kao epidemiološka mjera, potrebno ih je procijepiti. I oni su se na to odazvali, izuzetno veliki odaziv, kao što vidite oko 69.000 za sada. Ma koji je to postotak? Koji je postotak turističkih djelatnika koji su druzili? Dakle, mi smo napravili anketu, prema početnim anketama to je bilo otprilike nekih 70% u digitalnom obliku, što je jednostavniji oblik što se tiče samog QR koda, da bi se sve jasnije na jednom mjestu imali svi podaci. Podaci moraju biti naravno interoperabilni. Već čim je izašao sam prijedlog i uredbe, Ministarstvo unutarnjih poslova, granična policija, Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Ministarstvo turizma, dakle svi rade u zajedničkoj skupini kako bi sam dokument trebao izgledati i da se napravi samo to tehničko rješenje. Ja znam koliko se nas osoba želi cijepiti, tko će biti cijepljen u turističkom sektoru, dakle hoće li to biti sezonci, hoće li to biti oni koji su stalno zaposleni, kada ponoći se to kreće? Jesmo, napravili smo cijeli plan, mi smo već prije par mjeseci zaputili jedan prijedlog, odnosno pismo prema svim udrugama u turističkom sektoru, da vidimo ko je zainteresiran za cijepivo, dobili smo povratne informacije i od udruga hoteljera, kampova, nautike, dakle svi su otprilike 68.000 na popisu i taj popis će se poslati na Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, dakle svi oni koji se žele cijepiti. Sad Hrvatski zavod za javno zdravstvo je sutra imamo i sastanak, načinu kako će samo početi. Kao što znate, sad su pri kraju. Ne, za sad je ovo prvo početno. Mi znamo koji je prošle godine bio broj sezonaca, o tome će se naknadno razgovarati. Dakle, sad je prvo i primarno da riješimo ovu prvu fazu, to je prvi korak, a onda ćemo krenuti na drugu fazu. Znači, kao što znate, već sada druga faza je pri kraju, što se tiče samo procjepljivanja. U nekim županijama je već to maltene završilo i kreće se sa upravo sa trećom fazom i mi očekujemo da bi to vrlo brzo moglo biti. Znači, svi ove kriterije jasno se protokole znaju, dakle, mi se nadamo da će se nova uredba usvojiti što prije, jer sa usvajanjem nove uredbe dobit ćemo jasne, definirane kriterije između svih država članica, tako da ne bi bilo, kao što je prošle godine, bilo znači, pomutnje, odnosno samih prelazaka, odnosno povrata naših turista na svoje neke.